Jedan dan u tjednu Hrvatski dom Vukovar posvećuje svoj program najmlađim sugrađanima. Radi se o dječoj srijedi koja počinje u 18 sati, a ulaz na sve sadržaje je besplatan, te nije potrebna prethodna najava. Ovaj mjesec to su dvije, dva izvođenja predstave Pogledaj ponovno upoznaj kazalište, jedna dječja radionica i završno koncert dječjeg zbora Vukovarski Golubići. S programom dječjih srijeda nastavljamo i u četvrtom mjesecu. Program će biti otprilike sličan film, predstava, igraonica, radionica i slično još jedan program hrvatskog doma jest pozornica je cijeli svijet odnosno takozvani čajanka s autorom koja je na rasporedu jednom mjesečno a namijenjena je odrasloj publici gostuju nam različiti pisci putopisci i, i oni koji nisu pisali o svojim putovanjima ali, ali možda jesu na neki indirektan način ili su sami putovali uglavnom razgovaramo i ja i publika s njima svi smo na pozornici hrvatskog doma i u prenesenom značenju zajedno putujemo. Li, imali smo, ne znam, Jurija Bubala, Gordana Nuhanović, Alenku Mirković, dolazi nam Ivana Bodrožić. No osim toga, ove godine s popuštanjem pandemijskih mjera možemo očekivati i niz već poznatih, ali i novih zbivanja u Hrvatskom domu Vukovar. To su uh, gostujuće predstave, to su predstave našeg, naših amatera, naše amaterske scene Martin. E, tu su koncerti koji će možda u nešto manjem broju biti, ali će ih biti ponovo i tu je niz novih, eh, rekla bih, eh, objema manjih programa. Također valja napomenuti da se vraćaju i takozvani festival glumca na ljeto i kino pod zvijezdama te manifestacija Dani smijeha u rujnu, a između toga održat će se niz drugih zbivanja za djecu i odrasle. Više informacija o tome kao i najave te raspored događanja mogu se naći na mrežnim stranicama Hrvatskog doma Vukovar.